Ove godine u Hrvatskoj se dogodilo nešto što nismo imali do sada prilike vidjeti. Prvo se na obljetnici vojno-redarstvene akcije Oluja pojavio Boris Milošević, koji je predstavnik Srpske nacionalne manjine u Saboru i ujedno potpredsjednik vlade, da bi onda nekoliko dana, odnosno nekoliko tjedana nakon proslave Oluje, ministar branitelja Tomislav Medved zajedno sa predstavnicima Srpske nacionalne manjine posjetio selo Grubori, gdje nakon Oluje počinjen zločin nad civilnim stanovništvom srpske nacionalnosti. Dakle, takvo nešto međusobno uvažavanje žrtava do sada u Hrvatskoj nismo mogli vidjeti. I kako to može zapravo, kada gledamo šire na područje bivše Jugoslavije, kako to može djelovati tako jedan značajan događaj za naše okvire? Koliko on može biti pokazatelj nekog dobrog puta u regiji? Odlazak Borisa Miloševića, potpredsjednika vlade, u Knin i odlazak ministra branitelja Tome Medveda u Grubore predstavljaju jedan povijesni iskorak, iako treba napomenuti da su i postojali kroz povijest neki pokušaj, kao što je primjerice Ive Josipovića i recimo, ako govorimo malo regionalno gledajući, Borisa Tadića. Dakle, postojali su neki pokušaj da se odnosi normaliziraju. Mislim da je to važno spomenuti, da nekako ne ispadne da je 25 godina djelovao i funkcionirao nekakav vakuum u smislu bilateralnih odnosa i nekih pokušaja i sa hrvatske i sa srpske strane da se odnosi normaliziraju i da se nekako okrenemo prema budućnosti, ali ne negirajući prošlost, nego preuzimajući odgovornost za ono što se u prošlosti dogodilo. Ovakav događaj, kao što ste napomenuli, je stvarno politički presedan koji obećava mnogo. Čak je i premijer Plenković na govoru povodom 25. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja najavio i donošenje zakona o civilnim žrtvama. Taj zakon je doista trenutno, odnosno nacrt prijedloga zakona je momentalno u proceduri. Dakle, nije ostalo prazno obećanje. O tome kakav je zakon, on je sad, kažem, u prostoru javnog savjetovanja i savjetovanja, što će od njega biti, kako će on u konačnici izgledat, ćemo vidjeti, ali da postoje neki pomaci, postoje i mislim da je to vrijedno i važno istaknuti. Pa Hrvatska nosi taj neki teret, ja bih rekla, ali prije svega odgovornost i činjenica da je članica Europske unije i da bi trebala funkcionirati osim onim vrijednostima koje su i u hrvatskom ustavu i kroz europske ciljeve i europske vrijednosti. Mislim da tu Hrvatska nosi veći teret od svih ostalih zemalja bivše Jugoslavije koje su sudjelovali u sukobima 90-ih i da tu i nosi odgovornost koju je u ovom kontekstu koji ste malo prije spomenuli nekako i ispunjava. Tako da takav primjer može, ja doista vjerujem, poslužiti drugim državama u regiji da nekako prepoznaju važnost takvog tipa suradnje i doprinosa doista ne samo budućnosti nego sadašnjosti, obzirom da vidimo kakva je aktualna situacija, kakva su ponašanja prema nacionalnim manjinama, kakvi su odnosi i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji. Dakle, daleko od toga da činjenica da vrijeme prolazi, mir dolazi sam po sebi. Dakle, mi definitivno nismo u ratu, ali da smo u nekakvom ostvarenju potpunog mira, da ga tako nazovem, nismo. Vaša organizacija, osim u Hrvatskoj, postoji identična organizacija i u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, na Kosovu. Kakvi su rezultati vaše suradnje? Da li vas muče isti problemi ili ipak, ovisno o državi, svaka ima neke svoje ključne probleme? Pa rekla bi oboje. Dakle, imamo neke probleme koji su nam zajednički. To je sigurno pogled na 90. i javni diskurs ili bolje rečeno dominantni diskurs
o zbivanjima 90-ih je u svim zemljama kojima mi imamo urede dominantno nacionalistički. Dakle, to je ono što nam je, nažalost, zajedničko. Jedan projekt kojim se mi silno ponosimo i za kojeg meni osobno jedan od najdražih na kojima sam u inicijativi radila je projekt Zajednički narativi, gdje smo okupili 181 mladu osobu baš iz ovih 5 država, gdje smo zajedno s njima na jedan novi način, ja bih rekla da je to zapravo jedan novi didaktički alat zapravo pristupa povijesti koji bi mogao nekoj možda u utopiji biti sastavni dio učenja i pristupa prošlosti, onda u tom smislu kao i nastave povijesti. Uspjeli su razviti zajedničke narative o zbivanjima 90. I dakle, mladi su uspjeli nešto što oni koji su za to odgovorni, za koji imaju za to mandate, nisu uspjeli ili ne žele, ili kako god. Tako da su izazivali zapravo, suprotstavili su dominantne narative o zbivanjima 90-ih i mi smo zajedno s njima odlazeći na mjesta stradanja, razgovarajući sa svjedocima, sa suvremenicima zbivanja, sa pripadnicima akademije, novinarima, mještanima, nekako pokušali dati im priliku da na licu mjesta razgovaraju s ljudima koji su tada živjeli, jer kao što ste rekli, većina mladih koji su sudionici naših zbivanja se ili nisu rodili ili su bili jako mladi dok su se ratna zbivanja događala, tako da omogućili smo im, nekako smo im pomogli da malo istražuju presude nacionalnih sudova, Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju, dakle da steknu jedan cjeloviti dojam o tome što se zbivalo 90-ih, i oni su uspjeli napisati zajedničke narative i to je, mislim, jako vrijedno i doista vjerujem uskoro će knjiga biti, odnosno ta publikacija, ali koja je knjiga, zapravo biti i objavljena, i vjerujem da, i stvarno se nadam da će dobiti prostor u javnosti, iako, kao što sigurno znate, aktivnosti kojima se inicijativa mladih bavi nisu tumačene kao prijateljske pretjerano u nekakvom mainstream prostoru, tako da je to kod nas uvijek dosta na marginama zbivanje.